što ste došli na ovu tiskovnu konferenciju vezano za zakon o obavljanju studentskih poslova. Za početak ću najaviti vezano za ovu temu, znači Ante Bačić, Tomislav Sokol, saborski zastupnici Hrvatske demokratske zajednice, te Marko Lepoglavec, predsjednik Hrvatskog studentskog zbora, koji je bio u radnoj skupini za izradu ovoga zakona, i Nediljko Jerković, predsjednik studentskog zbora Sveučilišta u Zagrebu. Hvala lijepa, dobar dan svima. Znači, tema studentskog rada, odnosno obavljanja studentskih poslova, do sada je bila regulirana pravilnikom o posredovanju pri zapošljavanju redovitih studenta. Taj pravilnik je donesen još 1996. pa možemo svi zaključiti kako nije jednostavno dovoljno osuvremenjen do danas, a niti tada zapravo nije bio do kraja razrađen, odnosno nije regulirao sve moguće situacije, pa je bilo pun, još uvijek je pun pravnih praznina. Da bi se riješili problemi koji iz toga proizlaze, od svih onih koji su se često spominjali u mediji zloporaba i vijesti o zloporabama, donesena je u veljači prošle godine, 2017. od strane Vlade Republike Hrvatske odluka o osnivanju radne skupine koja je trebala izraditi nacrt prijedloga zakona koji regulira ovo pitanje. Znači, to je bilo u drugom mjesecu, a u trećem mjesecu prošle godine Ministarstvo znanosti i obrazovanja donijelo je odluku o imenovanju radne skupine u kojoj su bili predstavnici Ministarstva znanosti i obrazovanja, Ministarstvo rada i mirovinskog sustava, Ministarstva financija, ali i dionici sustava. Studenti, predstavnici studentskih centara, predstavnici poslodavaca i predstavnici sindikata. Ta radna skupina svoj posao je završila prije otprilike godinu dana, tamo negdje u 10. mjesecu prošle godine, i danas, evo, u 10. mjesecu 2018. imamo konačni prijedlog zakona u drugom čitanju u Saboru.